znači grčka istraga pokazala da ovi uhićeni predlugali si nema dokaza da su njihovi predmeti koji su da su doveli do tog kaznenog djela. Što Hrvatska treba insistirati da se oni puste na slobodu? To je još jedan argument ovo što su pokazali. Ja sam sve rekao u 12.8. kada u Metkoviću. To je ono, to je perverzija i pervertirani pristup primjena ratnog prava na neku grupu izgradnika, baraba koji su otišli dolje i šta sad? Sad trebalo mi je, Grcima trebalo 2 mjeseca da usporede njihove otiske prstiju koje su izuzeli odmah, prilikom makšata, prilikom ono, fotografiranih ljudi u policijskim stanicama, da to usporede sa otiscima prstiju na nožu, 2 mjeseca. Ja znam da ljudi ne znaju za patološki nalaz ili patologiju na onkologiji čekaju koji mjesec dana, pa su na slobodi i boje se bolesti, a ovo je šarlatanski. Šta drugo da kažem, da to vladavina prava, pa šta ih nisu pustili u Hrvatsku, ako vjeruju hrvatskim vlastima da će hrvatske vlasti postupiti po nalogu. Dakle, mogli su tražiti od hrvatske vlasti da urede, odnosno popisati ih, i onda ih pustiti i dati ih dalje na obradu hrvatskim vlastima, odnosno tražiti od hrvatskih vlasti da nakon što dođu do nekih saznanja, da ih ponovno izruče u Grčku. Ljudi su sasvim nepotrebno bili 2 mjeseca u zatvoru u Grčkoj. I to, mislim, ovaj događaj baca jedno novo, kako kažem, edukativno svjetlo međunarodnu evropsku pravnu suradnju i suradnju u provedbi uhidbenih naloga. Evo, ovakvu situaciju do sad nismo imali, iz nje svi možemo nešto naučiti. Naprimjer, da se pod pritiskom domaće javnosti i domaće političke agende nekih ljudi i očekivanja domaće populacije, na primjer u Grčkoj, može dogoditi ovakva situacija. Odu ljudi na utakmicu, idu se potuć, netko umre, dolje je te navijače netko naoružao. Dakle, to je sve ono, radničko, internacionalno, to je huliganska internacionala. Dakle, oni surađuju među sobom, imaju nekakvu centralu svoju. Bez veze, nažalost, čovjek je umro, ali sve ovo se mogu rešiti u tjedan dana. U tjedan dana, dobro. Ne u 2 tjedna, u tjedan, 10 tjedana.